Hajde, polako. Polako. Bez vamo ne diraj osigurač dok nisi dobro namjestio tijelo, inače ćeš ti najebat umjesto njih. Aj sad povuci ovu špagicu. Ja? Što ja? Ajde, ne boj se, neće eksplodirati odskočna dok je god pritisak na njoj. Aj polako, bez žurbe. Ma ne smijem. Jebote. Jesi vidio? Ovaj sistem sam ja izmislio. Kad njegovi dođu da pokupe tijelo, mina će zdrmati i odeše svi u pičku matinu. Kako se ti zoveš ono? Nino. Poslije ćeš ti namjestiti jednu. Izgleda ko da je zaspao. Zato što je svjež. Boga mi na ovoj vrućini neće dugo ostati taki. Probaj da zaspeš, moramo čekat noć da odemo odavde. Namjestit ćemo mi njima poslije još koju bebicu. A gdje ona puška? Koja puška? A?